budem prvo što prije, iako je 25 godina grada pa se i nešto reći. Poštovani zaslaniče predsjednika Sabora, kolega Ljubomir Kolarek, poštovani zaslaniče predsjednika Vlade Vjerane Vrbanec, poštovani državni tajnici, poštovani župane, kolege gradonačelnici, načelnici, predsjedniče gradskog vijeća, vijećnici, predsjednici vijeća mjesnih odbora, direktor javnih ustanova i poduzeća, predstavnici policije, porezne, državnih ureda, predstavnici klera, današnji nagrađeni, predstavnici medija, građanke i građane. Danas kad slavimo Dan grada, a ujedno i 25 godina otkako smo dobili status grada, ne bi trebalo imati dugo govor, već samo jedan osvrt gdje su slike iz upravo prikazanog filma rekle puno. Dijela, ne riječi. To često ponavljam, a film je ispričao priču o tome što smo radili u zadnjih godinu dana. Prije 25 godina dobili smo status grada koji sam po sebi ne znači baš ništa ako ga jedna lokalna jedinica samouprave ne opravdava svojom svakodnevnicom i uopće nije bitna veličina, broj stanovnika, već to kako nas drugi vide. Da nas vide drugi kao grad. A to jednostavno znači da smo uređena sredina koja građanima nudi sadržaje. Koja građanima osigurava dobro obrazovnu, zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Koja građanima osigurava da svoje svakodnevne potrebe i segmenta ostvarivanja prava može ostvariti u svom gradu. Koja građanima nudi dobru kulturu i sport. Koja građanima osigurava dobro i ispunjeno slobodno vrijeme. Koja brine o zaštiti okoliša. Koja vodi brigu o djeci, učenicima i mladima. Koja ne zaboravlja ni svoje starije sugrađane. Koja surađuje sa susjednim i pobratljivim gradovima i općinama. A jesmo uređena sredina jer na gore pobrojene potrebe odgovor je jasan. Grad je uređeni, čisti i prepun cvijeća. Sagradili smo novi vrtić, imamo dom zdravlja sa svim potrebama za građane, više zubarskih ambulanti. 17. otvorili smo uz pomoć države i županije hitnu. U perspektivi vjerujem ginekološku i pedijatrijsku ambulantu. Otvorili smo gotovo sve državne urede. Imamo novi centar za kulturu, u kojoj smo sad i mladog i agilnog ravnatelja Zorana Turka, koji promišlja odlične programe u njemu. Imamo 3. ligaša u nogometu, s odličnom školom nogometa, odbojkaše u 2. ligi iz Petlenice, ribiće u 1. ligi, odlične košarkaše, atletski klub, trkaški klub, mažoretkinje, tenisače, kajak kanu klub, 5 nogometnih klubova, 2 lovačka društva, 3 ribička društva, društvo Naša djeca, Seljanske mame i bebe, udruga umirovljenika, 3 DVD-a, Kud Mura, 3 kazališne skupine, 2 doma za starije i nemoćne građane i na kraju oko 1800 radnih mjesta. Hvala našim gospodarstvenicima što su u vremenu pandemije očuvali radna mjesta, a neki čak i povećali proizvodnju. Imamo našu šetnicu Svete Barbare sa izletištom Skela. Sanirali smo odlagalište otpada Hrastinku, preuzeli komunalno poduzeće Murs Ekom, te u par godina 4 puta povećali vrijednost i osigurali brojne nove komunalne usluge građanstvu. U školu smo uveli besplatni topli obrok. Naknade smo podigli za novorođenu djecu, gotovo 10 puta od kak sam ja tu. Udruge financiramo također 10 struko. Dajemo jednokratne potpore srednjoškolcima i studentima. Imamo studentske kredite koji to zapravo i nisu, jer svi sa prosjekom većim od 4 ne vraćaju, već to čini grad. Dajemo novčane nagrade za studente koji dobiju nagrade dekana i rektora. Dajemo potpore za doktorate. Pomažemo umirovljenike sa manjim mirovinama. Provodimo brojne EU projekte sa partnerima. Prijateljski gradovi Lendava, Lenti, Prelog, Krapina, Bad Radkersburg, općina Mala Subotica s kojom smo danas potpisali sporazum, te naše susjedne općine su dokaz da imamo dobre prijatelje. Da svakim danom sve više postajemo grad. To je odgovor. Ubrzani razvoj počeo je prije 10 godina, svakako olakšan ulaskom u EU i brojnim mogućnostima korištenja EU fondova te poreznom reformom vlade Andreja Plenkovića sa kojom su općine i gradovi dobili puno veće prihode. U ovih naših 25 godina bilo je sunca, oblaka pa i kiše. I oluje možda ponekad. Bilo je bespotrebnih trzavica koje nikako nisu doprinosile razvoju i stabilnosti, koje su često bile takve da smo bili grad slučaj, a u javnom prostoru spominjani u negativnom kontekstu. Od grada slučaja ipak smo postali u mnogo čemu grad primjer.
15. godina od kako obnašam dužnosti u gradu. Od prvog dana insistirao sam na toleranciji, suradnji, razumijevanju i mislim da sam uspio u tome. Danas mogu reći da je klima sasvim drugačija. Zdrava, a ne zatrovana. Želim zahvaliti mojim političkim partnerima, suradnicima, oporbi na svekolikoj zdravoj suradnji. Želim zahvaliti djelatnicima na trudu koji ulažu na poslovima u razvoju grada. Želim se također prisjetiti mojih prethodnika, sve od prvih demokratskih izbora. Dvojica već nažalost pokojnih, Marijana Barata Koša i Josipa Ritarica Pepija, još iz ondašnje mjesne zajednice. Antona Šimunića, prvog načelnika koji je tu negdje, Toni Bok, Dražena Bregleca, Milene Petković koja je također tu pozdravljaju, Josipa Dobranića s kojim sam ja zapravo 2008. godine započeo ovu priču. Tu su još i predstavnici gradskog vijeća Mirko Mesarić, Nada Cesar, Ivan Leček, Zvonko Vrtarić i trenutni Miljenko Strečak. Zahvala također nek ide svim dosadašnjim predsjednicima mjesnih odbora. Svi su radili, vjerujem, u dobroj vjeri za naš grad, a svi skupa negdje u povijesti dobiti ćemo ocjenu za naš rad. Svima hvala na svemu dobrom što su učinili za naš grad. U godinama koje dolaze, najveća stvar koja bi nas se trebalo dogoditi je dogradnja osnovne škole. O tome sam sa županom Posavcem usaglasio stav da naša mora biti jedna od prioritetnih za dogradnju u Međimurskoj županiji, a vjerujem da bude i župan u tome nešto prosporio. Time osiguravamo jednosmjensku nastavu što je prevažno za djecu i roditelje, a moguće i prostor za 2 razrede gimnazije. Dječji vrt star 2 godine već je prijavljen za dogradnju. Očekuje nas stalni financijski teret jer se planira realizacija aglomeracije Križovec i Štrukovec. Treba završiti staze od Središća do Petlenice i Lapečine, a po naseljima također još potreba za njima. Glavna prometnica od Slemenice do Središća se u potpunosti rekonstruira, rade se staze još odlukom vlade sa sjednice u Čakovcu 2019. godine. U centru će se rekonstruirati glavno raskršće, te prostor autobusne postaje parkiralište, a Selska ulica jednosmjerna. U pripremi su projekti sportskog parka s atletskom stazom, trebalo bi obnoviti staru sportsku dvoranu, tržnicu i završiti jednu kuću. Tražiti ćemo mogućnosti EU financiranja. Priprema se apliciranje gradnje planinarskog doma i Mojura u Štrukovcu u MPO. Uskoro ćemo osnovati novu turističku zajednicu Mura i Gorice u kojoj će pristupiti općine Selnica, Poturen i Vratišinec i koja će biti novi generator razvoja turizma na čitavom tom prostoru. Hvala načelnicima na suradnji. I također državna tajnica Sandra Herman koja je pomogla oko toga i naravno Rudi Grula, predsjednik turističke zajednice Međimurske županije. Zahvalan sam građanima što su me već 3. put u prvom krugu izabrali za gradonačelnika velikom većinom. Za idući mandat sam Vladi na sličnoj sjednici koja je bila netom iza lokalnih izbora rekao da ne znam, da sve ovisi o zdravlju, motivaciji i potpori. Danas, nakon prve godine ovog mog 3. mandata, sklonio sam mišljenju da nam treba i 4. mandat da bi finiširali sve ovo što smo započeli i imamo u planovima. Zato je bitan i od ključne važnosti je kontinuitet vlasti. Da mi je 2015. neko rekao da bu danas tako sve izgledalo, ne bi dao na to ni 1 lipu. U svojih 56 godina stekao sam neprocjenljivo životno iskustvo, a ovih 15 godina služenja najsjevernijem gradu pak iskustvo upravljanja i načina funkcioniranja raznih razina vlasti, što je zasigurno ključni zalog za rješavanje budućih problema i projekata koji se pojavljaju na horizontu. U tome je pomogla i godina dana u Saboru, a i skorašnji nastavak će zasigurno biti od koristi. Uz to i dalje ću inzistirati na tolerantnoj atmosferi uz punu suradnju svih čimbenika u gradu, a svakako i osluškivanju želja i potreba naših građana. Za kraj želim zahvaliti mojim suradnicima, oporbi, građanima na suradnji, pa i kritici ako je opravdana. Svakako je veliki doprinos gradskih djelatnika svim projektima koje provodimo. Punu podršku i pomoć za naše projekte 10 godina dobivali smo i od ministra Darka Horvata. Bez potpore supruge i obitelji bilo bi mi puno teže ovih 15 godina služenja našem gradu. Obzirom što smo stari 25 godina, smatram da smo preboljeli sve dječje bolesti, mladenačka lutanja, te da zapravo naše vrijeme tek dolazi.
Želim da naš grad bude grad u koji se doseljava, a ne iseljava. U pogledu, upeljenu budućnost, kamioni više ne prometuju centrom grada, već je na Muri novi most i sagrađena je zaobilaznica i brza cesta do Čakovca. Sa spojem, naravno, na autoput, jer mi to zaslužujemo, od toga ne odustajemo i tražimo da se taj projekt konačno usaglasi sa Republikom Slovenijom. U pogledu u budućnost, mi smo mali, europski uređeni grad koji svojim sugrađanima mora i želi osigurati da bude grad sretnih i zadovoljnih ljudi. To je pak proces koji je zapravo beskrajan i koji mora osluškivati želje i potrebe građana i o njemu se mora svakodnevno promišljati. Uz malo sreće, puno rada i truda, zajedništvom, znanjem, tvrdoglavovom upornošću, poniznošću te uz Božju pomoć sve će nam se ostvariti. Današnjim nagrađenima jedno veliko hvala i iskrene čestitke. Građanke i građani, sretan vam dan grada.